Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti za jedan televizije. Vlada je održala svoju redovnu sjednicu. U uvodnom izlaganju premijer Andrej Plenković govorio je i o slučaju Fortenova, napomenuvši kako je izgledno da je operacija preuzimanja udjela u Fortenovi provedena u Rusiji. Premijer je naglasio kako je operacija preuzimanja udjela u Fortenovi provedena u Rusiji i da vlada nikako na to nije mogla utjecati. Dodao je kako za tu transakciju nisu zatražena ni izdana potrebna odobrenja u Europskoj uniji. Čini se da se druga operacija u zadnji tren odvila u Rusiji, dakle na nešto na što hrvatska vlada znala, ne znala, bila informirana, bila neinformirana, ne može nikako utjecati. Dakle, to je vrlo važno da javnost razumije taj kontekst. Sa subjektom iz treće zemlje, u ovom konkretnom slučaju čini se iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, gdje nije prema nama dostupnim podacima proveden ni odgovarajući due diligence kompanije, niti je za ovu transakciju traženo bilo koje odobrenje od bilo koje vrste nadležnih tijela. Tijela, mislim na tijela unutar Europske unije, u Hrvatskoj prema našim provjerljivim podacima sigurno nije, a u komunikaciji koju imamo između nadležnih tijela Nizozemske i nadležnih tijela Hrvatske. Dakle, odgovor koji imamo od strane nizozemskih tijela da niti je tamo zatraženo bilo kakvo odobrenje, niti ono izdano. Podsjetio je da je suvlasnička uloga ruskog Sberbanka kao tadašnjeg vjerovnika Agrokora rezultat poslovnih odluka bivše uprave Agrokora, a ne odabir vlade. Podsjećam da je suvlasnička uloga ruskog Sberbanka kao tadašnjeg vjerovnika Agrokora rezultat poslovnih odluka bivše uprave Agrokora, ne odabir vlade, dakle neko ko je kreditirao kompaniju odlukama ranijega vlasnika za 1,100 milijardi i u konačnici 1,200 milijuna eura. Najavio je kako će hrvatska tijela surađivati s drugima kako bi se potpuno sagledala situacija. I naglasio je što je u cijeloj priči najbitnije za Hrvatsku. Nadležna tijela u Republici Hrvatskoj surađivat će sa drugim tijelima kako bismo u potpunosti sagledali ovu situaciju koja sada postoji i što se tu točno i dogodilo i ko je u biti tu ulagač i da li je ta cijela operacija provedena na zakonit način. Ono što je nama najvažnije je da kompanija i sve njene sastavnice funkcioniraju normalno. To je bitno za gospodarski i financijski sustav, naravno, Republike Hrvatske. I tu, koliko sada vidimo, sve funkcionira bez ikakvih poteškoća i bez problema. Prodaju udjela Sberbanke u Fortenovi komentirao je i predsjednik Milanović, kazavši kako o tome nije imao nikakvih informacija, te smatra da je premijer postupio ispod svoje razine kada je uputio da se o tome upita SOA, jer ispada da ta agencija vodi državu. Smatra da pitanje oko prodaje treba postaviti, citiram, pametnoj ekipi sa Zrinjevca koja to treba monitorirati. Kakva zima očekuje Hrvatsku? Imamo li dovoljno energenata za gospodarstvo i grijanje? Te kako se u tvrtkama dočekuje recesijska godina? Samo su neke od tema koje u posljednje vrijeme najviše zanimaju hrvatske građane i poduzetnike. O njima su danas na konferenciji o energetici raspravljali vodeći hrvatski stručnjaci i analitičari iz područja energetike. Evo zaključaka. Energetska kriza koja je zahvatila cijelu Europsku uniju, koja se širi cijelim svijetom, sad je primaran problem. Ona generira u prvom redu inflaciju, a inflacija onda dalje vuče negativne posljedice za gospodarstvo. Sama energetska kriza generirana je s više čimbenika. Mnogi stručnjaci kažu naglim forsiranjem na prelazak na obnovljive izvore energije sa tradicionalnih fosilnih izvora, pri čemu stratezi koji su takvu odluku donijeli na razini Europske unije nisu vodili dovoljno računa o širim geopolitičkim i geosigurnosnim izazovima. Znači, nisu imali takozvane rezervne varijante što će se dogoditi u slučaju zaoštravanja geopolitičke krize, a čemu smo upravo sad svjedoci.
Ono što ja uvijek kažem, znači Europska unija već ranije, puno prije ukrajinskog rata, definirala svoju odluku o takozvanoj diverzifikaciji opskrbe energentima, prije svega plina i nafte s područja Ruske federacije. Međutim, ja uvijek kažem, taj plin kakav je da je, Europska unija je uvijek donosio stabilnost, jeftinoću i generirao industrijski razvoj i blagodati koje su iz toga proizlazile. Plina i nafte, ističe Meter, u svijetu ima jako puno, samo ovisi po kojoj cijeni se on može nabaviti i koliko su stabilni sami dobavni pravci. Pa kakva nas onda očekuje zima? Hrvatska će u tom smislu slijediti sudbinu većeg dijela Europske unije, s tim da ima svoje te pogodnosti i prednosti što ima vlastitu proizvodnju. Imamo taj LNG terminal koji isto pomaže u određenom smislu sigurno. Međutim, ono što kažu svi svjetski veliki poznavatelji prilika i analitičari, sad je britanski The Economist, znači čak objavio moguća tri scenarija plinske krize za Europsku uniju, od kojih nijedan nije baš povoljan. Stvar je u tome da jesu plinska skladišta popunjena najvećim dijelom, preko 90% svagdje, međutim to je dovoljno u slučaju hladnije zime, od prosječe samo za 2 mjeseca. Znači mi smo već u veljači onda u problemima. Europska unija će ovu zimu sigurno nekako preživjeti, no pitanje je što će biti s onom sljedećom. S druge strane, fosilni energenti stvar su prošlosti, tvrdi profesor Dekanić. Gledajući sa stajališta osnovnog trenda razvoja, dakako ne sa stajališta podmirivanja aktualne energetske potrošnje, jer mi ćemo još dosta godina trebati i naftu i prirodni plin, ali sa stajališta investicijskog razvoja, glavne investicije ići će u sljedećem razdoblju u obnovljive izvore energije. Iako u ovoj krizi imamo više sreće od drugih jer u zimu ulazimo s toplim vremenom, a skladište plina još uvijek je potpuno, pitanje koje se nameće samo od sebe jest do kada će trajati rast cijena energenata? Do smanjenja će doći prije svega kad se smiri rat u Ukrajini. Čak možda kad počnu neki ozbiljni pregovori. Fakultet političkih znanosti i Sveučilišta u Zagrebu ove godine slavi okruglu 60. obljetnicu postojanja. Fakultet političkih znanosti je najstarija znanstvena institucija s područja političke znanosti u ovom dijelu Europe i jedini studij političkih znanosti u Hrvatskoj. Dan fakulteta obilježit će se godišnjom konferencijom Hrvatskog politološkog društva, Hrvatskim politološkim razgovorima pod naslovom Autokracije i demokracije, rat i mir, te rođendanskim tulumom u Muzeju Katran. Danas su na svečanoj sjednici uručene i nagrade dekanove najboljim studentima, te priznanja umirovljenim profesorima i djelatnicima fakulteta. A osim predsjednika Milanovića, podršku FPZG-u danas su dali i predstavnici grada i vlade. Svečanom danu prisustvovao je i gradonačelnik Tomislav Tomašević, koji je podsjetio kako je Fakultet političkih znanosti najstariji takav u Hrvatskoj, te kako je i on tu iskovao svoje političko znanje. Evo što su još poručili budućim politolozima i novinarima. Naša uloga nije da dajemo odgovore. Odgovori su rezultat demokratskog političkog procesa. Naša uloga je da obrazujemo ljude koji će moći sudjelovati u tom procesu i da kreiramo ekspertizu koja može taj proces potpomoći. Da bi mogli to napraviti, mi moramo unutar naše institucije, a na tome pokušavamo raditi već nekoliko godina, razviti studijske programe koji će omogućiti studentima koji izađu s ovog fakulteta da imaju širok spektar znanja o društvenim znanostima, ali i da razviju širok spektar generičkih vještina. Jedino što vam mogu uputiti kao kompliment, odnosno nije jedino, ali jedino što ću danas reći, je da u zadnje vrijeme od nekoliko ljudi koji vode projekte, europske projekte, dobijam pitanje da li znaš nekog politologa ili politologinju. Ti koji vode projekte su liječnici, inženjeri, uglavnom ekonomisti. Ja pitam zašto, veli, to je najpismenije što postoji. To je produkt ovog fakulteta. Ne možete vi biti držani odgovornima, not remotely.
za katastrofalno stanje u kojem se hrvatski i drugi mediji nalaze. I hvala Bogu da je tu Srbija i neke druge države, kad god nam je teško, oni su još gori od nas. Kad pogledam dvoranu i kad vidim sve bivše profesore, odmah me uhvati neki refleks. Kao da sam morao pripremiti neko izlaganje za esej i onda me uhvati neka druga trema i moram se stalno govoriti ne, nisam više student, ok, sad imam neku drugu ulogu. Dragi Zagrećani i Zagrećanke, ako negdje donesemo krive političke odluke, možete zahvaliti to dekanu, odnosno ovoj instituciji. Oni su krivi za sve krive odluke koje ćemo donijeti ili koje smo do sada donosili. A 246 godina postojanja danas je obilježio i Pravni fakultet Sveučilišta u Zagrebu. I ovoj svečanosti su zaposlenike i alumnije bili nazočni najviši predstavnici zakonodavne, izvršne i sudske vlasti. I mi se naravno pridružujemo brojnim čestitarima. Zbog zaostajanja u plaćama, dodacima na uvjete rada i izostanka sporazuma oko povećanja materijalnih prava radnika te nedonošenja pravilnika o sistematizaciji podružnice Čistoća i pravilnika o sistematizaciji korporativnih servisa, sindikati koji djeluju u podružnici Čistoća, SSKH, Sindikat vozača i Novi sindikat, pozivaju sve radnike podružnice na potpisivanje podrške za organizacijom prosvjeda. Potpisivanje podrške prosvjedu, kako ističu, provodit će se do 12. studenog, nakon čega će iste proslijediti voditelju podružnice, članovima uprave Zagrebačkog holdinga i gradonačelniku. Ako to ne urodi poboljšanjem radnih uvjeta i materijalnih prava, navedeni sindikat organizirat će prosvjed. A sada malo veselih vijesti. Zagrepčani, ali i mnogi gosti, itekako mogu biti zadovoljni današnjom najavom nadolazećeg adventa. Jer, sudeći prema onome što smo danas čuli, vraća se dobri, stari zagrebački advent. Vraća se i popularni ledeni park na Tomislavcu, kao i zabava na Zrinjevcu. Diljem grada bit će postavljeno čak 120 kućica. Dakle, za ove nam je blagdane ekipa iz turističke zajednice pripremila pravu feštu, rekli bi. Onak kak treba. Nema korona stožera, nema korona mjera, nema nikakve light i prijelazne verzije ovogodišnjeg zagrebačkog adventa. Zagrepčani i turisti, advent se vraća i to možemo slobodno reći, očekuje nas adventska ludnica. Vraća se i popularni ledeni park, vraćaju se kućice, zabava i feštanje na Zrinjevcu i Tomislavcu, a broj kućica, što ugostiteljskih, što onih sa našim hrvatskim tradicijskim suvenirima, broji čak 178. To je onaj naš pravi advent. Već po interesu medija mi se čini da doista idemo prema adventu koji će ne samo zasjeti u punom sjaju u gradu Zagrebu, konačno nakon dvogodišnje stanke, nego će biti bolji nego ikad. Adventska fešta u Zagrebu počinje 26. studenog, tradicionalno paljenje prve adventske svijeće. Paljenje prve svijeće u 17 sati, nakon toga se u 18 sati dižemo na Gornji grad, na plato Gradec, vraćamo se na klizalište na Tomislavovom trgu s otvorenjem u 18 sati i tradicionalno paljenje lampica na Zrinjevcu očekuje nas u 20 sati. Konačno, nakon svih korona ludorija, ove godine imamo, ajmo reći prema riječima organizatora, onako pravi, mesnati, veseli adventski program, a onda ispada da neke medije eto brine potrošnja struje za vrijeme adventa. A u kontekstu tamo nekih briselskih smjernica uštede energije, pa poslušajmo to zaista zabrinjavajuće ekološki osviješteno novinarsko pitanje. Hoće li ove godine biti možda manje lampica u gradu za vrijeme adventa? Ako neće, kako će se štediti, hoće se gasiti u nekom momentu ili ne? I drugo pitanje je isto vezano za to. Znači, postoji li možda neki plan generalno, poput Rijeke koja je odlučila malo kasnije gasiti lampice ujutro? I to u principu, imate li neki plan sad već za advent? Hvala. Mogu ja odgovoriti. Znači, pola sata će se zapravo kasnije paliti lampice i pola sata ranije će se gasiti lampice. Međutim, isto tako bih volio na neki način i podcrtati da su zapravo božićne lampice najmanji potrošači električne energije s obzirom na LED tehnologiju.
Ok, a sada se opet vraćamo na pozitivu i ono što advent je, a to je adventski program koji se održava, barem kad je centar Zagreba u pitanju, na 20 lokacija Gornjeg i Donjeg grada, a to su i tri potpune nove lokacije, Trg doktora Franje Tuđmana sa ugostiteljskom ponudom, Park Grič i Stara Vlaška. U Donjem gradu opet možete vidjeti skicu kako će izgledati uređenje Stare Vlaške, koja je prekrasna lokacija Zagrebačkog adventa ove godine. I naravno da ćemo ovdje imati organizirane i programe kulturne koji će se događati petkom, subotom i nedjeljom. Biće guštanja i na adventskim kućicama i to na njih čak 178, od kojih je 120 sa hranom i pićem, dok 58 sa suvenirima i zgodnim adventskim poklončićima. A nakon što se dobro najede i napije, treba i malo kulture, zar ne? Prešla bih na tradicionalnu glazbu i naše glazbene festivale za vrijeme adventa. Njih je ponovno izuzetno mnogo. Podijelili smo ih radi lakšeg snalaženja na one glazbene festivale božićne i adventske glazbe koji se događaju u zatvorenim prostorima i one koji se događaju zapravo na otvorenom. Evo ovdje vidite da se radi od Advent Classic Festu u dvorani Lisinski, zatim Zagrebački komorni orkestar koji će se ove godine preseliti u Novinarski dom, Zagrebački solisti svirati će u Muzeju grada Zagreba. Na novinarski upit koliko će advent koštati, organizatori su rekli da su uložili 3 milijuna kuna, a samo od najma adventskih kućica ove će se godine u gradski proračun sliti, kažu, više od 4 milijuna kuna. Tako da je samo na toj jednoj stavci već grad u plusu, a di je tek potrošnja Zagrepčana i turista na ovaj ili onaj način. Ponovimo najvažnije, advent kreće 26. studenog, vraća se ledeni park, vraćaju se ugostiteljske i kućice sa suvenirima na Zrinjevac i Tomislavac. I naravno, sve se održava u duhu potpune slobode, dakle bez stožera, odnosno korona mjera. Jedva čekamo. Posljednjih godina u svijetu doživljavamo eksplozivan rast dijagnoze rodne disforije u dječjoj populaciji, a takav trend sve više je prisutan i u Hrvatskoj. Stručnjaci upozoravaju kako je zato odgovoran utjecaj društvenih mreža, vršnjaka i transaktivističkih grupa. Trebamo li u Hrvatskoj zabraniti promjenu spola do 21. godine života? Mladi ljudi u Hrvatskoj su izloženi takozvanoj, ono što se naziva jednoj trendovskoj promjeni spola, da mladi ljudi koji se osjećaju nesigurno, imaju probleme, traže svoj identitet, povjeruju da bi im takozvana promjena spola mogla biti rješenje za sve njihove probleme. Onda je drugo pitanje što rade tu stručnjaci. Kako je moguće da u Hrvatskoj imamo toliko izmiješan aktivizam i struku? Posljednjih godina u svijetu doživljavamo eksplozivan rast ove dijagnoze u dječjoj populaciji. A takav trend sada vidimo sve više prisutan i u Hrvatskoj, upozorio je Vukušić. Te je uvjeren kako je za to upravo odgovoran utjecaj društvenih mreža, vršnjaka i transaktivističkih grupa na nedovoljno zrelu mladu psihu. Nikada u povijesti praćenja dijagnoza koje su se prije zvala transseksualnost, a danas rodna inkongruencija ili rodna disforija, niste imali fenomen tako naglog, brzog, eksponencijalnog porasta rodne disforije u tinejdžerskim godinama u populaciji žena, odnosno tinejdžerica. To je fenomen koji medicina mora ispitati. Nažalost, evo, u stvari na sreću, Hrvatska je među prvim europskim zemljama koja je krenula tim smjerom, ali bojimo se da zbog tog naglog porasta jedan dio djece ne završi medicinskim procedurama koje mogu biti dugoročno vrlo štetne, a to su uzimanje blokatora puberteta, odnosno kirurške operacije promjene spola. Na raspravu pozvani su i predstavnici nadležnih institucija i ministarstva, gradonačelnik grada Zagreba, kao i Gradski ured za obrazovanje, kulturu i sport, Zagrebačko psihološko društvo, Ministarstvo zdravstva, Ministarstvo znanosti i obrazovanja, pravobraniteljica za jednakost spolova te mnoge druge udruge. No nitko se od neistomišljenika nije odazvao. Oko ovih pitanja, ona su vezana velikim dijelom za ideologiju. Zato se toliko i nameću. Jer prirodne stvari ne moraš nametati. Ljudi ih skuže sami od sebe. Ideologiju moraš nametati. Ali sada je pitanje cijene koja se plaća za tu ideologiju. Koja je to cijena? Tko su svako to dijete, ako su naveli na Rebru da imaju 500 djece? Pa to je čovječe, svaki taj mladi čovjek je čovjek za sebe. Pa
pa je li napravljeno za njega u njegovom interesu ovi koraci da ga se gura prema tome ili ohrabruje ili valorizira njegove zahtjeve ili se brine za njegovu dobrobit. Kako će on biti? Što će se s njim dogoditi? Za dovođenje u opasnost života i imovine opće opasnom radnjom ili sredstvom policija tereti neznanca koji je u srijedu u Novom Zagrebu vjerojatno otvorenim plamenom zapalio automobil i izazvao štetu od oko 600.000 kuna. Požar su ugasili građani, a nije bilo ozlijeđenih. Dobre vijesti, i to one financijske, dolaze iz Samobora. Malo veselja i tambura dolazi iz Dugog Sela, ali i opreza ako ste cijepljeni protiv korone, a planirate davati krv. Slijedi županijski blok. Grad Samobor je u proračunu osigurao ukupno 800.000 kuna za božićnice najugroženijima, 550.000 kuna za umirovljenike, osobe s invaliditetom i nezaposlene hrvatske branitelje, te 250.000 kuna za nezaposlene koji su prijavljeni na HZZ-u do 1. listopada. Božićnice za umirovljenike, osobe s invaliditetom, nezaposlene hrvatske branitelje ovisno o primanjima i socijalnom statusu iznosem 200, 300 ili 500 kuna. Božićnice za nezaposlene koji su prijavljeni na Zavodu za zapošljavanje iznose 500 kuna. Isplata božićnica počinje 7. studenog u poslovnici FINE u Samoboru i traje do 10. prosinca. Više na službenim stranicama grada Samobora. Sutra i preksutra, odnosno ovog vikenda 5. i 6. studenog u dvorani Preporod u Dugom Selu, održat će se 29. susret hrvatskih tamburaških orkestara i sastava. Organizator susreta je Hrvatski sabor kulture, a suorganizatori su Zajednica kulturno-umjetničkih udruga Zagrebačke županije, Kulturno-umjetničko društvo Preporod Dugo Selo i Hrvatsko društvo skladatelja. Natjecat će se sveukupno 19 tamburaških orkestara i sastava iz čak 12 hrvatskih županija s preko 400 tamburaša, izabranih na županijskim smotrama i pojedinačnim preslušavanjima te evaluacijom videosnimki. Prvog dana u kategoriji koncertnih orkestara natjecat će se 10 tamburaških društava. Više informacija na službenoj stranici Dugog Sela. Društvo Crvenog križa Zagrebačke županije tijekom studenog provodit će redovite akcije dobrovoljnog darivanja krvi na više lokacija. Pritom su svi dobrovoljni darivatelji krvi dužni poštivati sljedeće epidemiološke mjere i kriterije, a o njima više informacija na stranicama Zagrebačke županije. Ono što je nama jako zanimljivo je da ako ste se cijepili protiv korone, a što piše na službenoj stranici Zagrebačke županije, pazite sad ovo, da morate, kako piše, odgoditi darivanje za 48 sati nakon cijepljenja zbog moguće pojave simptoma na mjestu primjena cijepiva, bol, crvenilo, svrbe žotog. Odnosno da morate odgoditi darivanje za 7 dana od prestaka simptoma u slučaju nuspojava na korona cijepivo, sljedeće kako piše: umor, glavobolja, bolovi u mišićima, zimica, bolovi u zglobima, povišena tjelesna temperatura, mučnina ili čak i limfadenopatija. I još o vremenu. Danas nas je pratilo pretežno oblačno vrijeme, povremeno s kišom. Puhao je umjeren južni i jugoistočni vjetar u okolnom gorju i jak, a navečer i u noći na okretanje na sjeverni. Najviša dnevna temperatura između 14 i 16 celzijevih stupnja. A evo kakvo nas vrijeme očekuje prvog dana vikenda. Očekuje nas umjereno do pretežno oblačno. Oblačnije prije podne uz povremenu kišu. Puhat će umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, u gorju moguće jak. Najniža jutarnja temperatura od 8 do 11, a najviša dnevna od 12 do 14, u okolnom gorju oko 8 stupnjeva. Umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom očekuje nas i ostatku Lijepe naše. Glavnina oborina očekuje se na istoku i u Dalmaciji, još u prvom dijelu dana povremeno i u zapadnim i sjeverozapadnim krajevima, rijetko i na sjevernom Jadranu. Ponajprije na jugu lokalno su mogući izraženiji pljuskovi i grmljavina. Najviše sunčanog vremena bit će na sjevernom Jadranu. Puhat će umjeren sjeveroistočni i sjeverni vjetar, u gorju s jakim udarima, a na Jadranu jaka i olujna bura. Još na jugu, jugo.
Najniža jutarnja temperatura od 7 do 11, na Jadranu od 13 do 18, a najviša dnevna od 10 do 15, na Jadranu između 16 i 20 stupnjeva Celzijusovih. Najnepovoljnije biometeorološke prilike uz jugo zadržat će se na krajnjem jugu Hrvatske, gdje se kroničnim bolesnicima savjetuje pojačana zaštita od vremenskih utjecaja, a meteoropatima pojačano strpljenje u obavljanju dnevnih obveza. U Dalmaciji na istoku zemlje će biometeorološke prilike biti razmjerno nepovoljne, a u središnjoj Hrvatskoj razmjerno povoljne, pa su i dalje kod kroničnih bolesnika moguće vremenom pojačane tegobe, a meteoropatima će raspoloženje, koncentracija i san donekle poboljšati u odnosu na prethodni dan. Najpovoljnije će biti na sjevernom Jadranu, gdje će kronični bolesnici lakše podnositi svoje bolesti, a uz najviše sunčanog vremena svim ljudima će se i raspoloženje poboljšati. Bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Hvala vam što ste i danas bili s nama. Ekipa informativnog programa želi vam ugodan nastavak dana i još ugodniji početak vikenda. Doviđenja.